Glava 17. Ne prinosi Gospodu Bogu svojemu ni vola, ni jagnjeta, ni jareta nakom ima mana ili kako god zlo, jer je gadno pred Gospodom Bogom tvojim. Ako se nađe kod tebe u kojem od mjesta tvojih koja ti da Gospod Bog tvoj, čovjek ili žena da učini zlo pred Gospodom Bogom tvojim, prestupajući zavjet njegov i otide te služi drugim bogovima i klanja im se, ili suncu, ili mjesecu, ili čemu god iz vojske nebeske što nijesam zapovjedio, i tebi se to javi i ti čuješ, onda raspitaj dobro. Pa ako bude istina i doista se učinila ona gadna stvar u Izraelu, izvedi onoga čovjeka ili onu ženu koji učiniše ono zlo na vrata svoja, čovjeka onoga ili ženu, i zaspi ih kamenjem da poginu. Na svjedočanstvo dva ili tri čovjeka da se pogubi onaj koga valja pogubiti, ali na svjedočanstvo jednoga čovjeka da se ne pogubi. Svjedoci neka prvi dignu ruke nanj da ga ubiju i potom sav narod. Tako izvadi zlo iz sebe. Kad ti bude teško rasuditi između krvi i krvi, između raspre i raspre ili između rane i rane, oko kojih bude parnica u tvojem mjestu, tada ustani i idi u mjesto koje izabere Gospod Bog tvoj. I otidi k svećenicima levitima ili k sudiji koji onda bude, pa ih upitaj i oni će ti kazati kako valja presuditi. I učini onako kako ti kažu u mjestu koje izabere Gospod i gledaj da učiniš sasvim onako kako te nauče. Po zakonu kojemu te nauče i po presudi koju ti kažu učini. Ne odstupi od onoga što ti kažu ni na desno ni na lijevo. Ako li bi se ko upro, te ne bi htio poslušati svećenika koji ondje stoji te služi Gospodu Bogu tvojemu, ili sudije, taki čovjek da se pogubi i izvadi zlo iz Izraela. Da sav narod čuje i boji se i u napredak da ne radi uporno. Kad uđeš u zemlju koju ti daje Gospod Bog tvoj da je naslijediš i naseliš se u njoj, ako rečeš da postavim sebi cara kao što imaju svi narodi oko mene, samo onoga postavi sebi za cara kojega izabere Gospod Bog tvoj. Između braće svoje postavi cara sebi, a nemoj postaviti nad sobom čovjeka tuđina koji nije brat tvoj. Ali da ne drži mnogo konja i da ne vraća naroda u Egipat da bi imao mnogo konja, jer vam je Gospod kazao, ne vraćajte se više ovim putem. I da nema mnogo žena, da se ne bi otpadilo srce njegovo, ni srebra ni zlata da nema vrlo mnogo. I kad sjede na prijesto carstva svojega, neka prepiše sebi u knjigu ovaj zakon od svećenika Levita, i neka ga drži kod sebe i neka ga čita dok je god živ, da se uči bojati se Gospoda Boga svojega, držati sve riječi ovoga zakona i sve uredbe i tvoriti ih. Da se ne bi podiglo srce njegovo iznad braće njegove i da ne bi odstupilo od ove zapovijesti ni na desno, ni na lijevo, da bi dugo carovao on i sinovi njegovi u Izraelu.